Trebamo 3 svadbene torte. Znači 3 sretnika. Imate sliku? Cure, vama je jasno da je to isti lik, ne? A ne budi smiješna! Ja želim da si tu, da uvijek budeš moj. Nek znaju svi da na ruci imam prsten tvoj. Jer si samo moj, i samo moj, i samo moj. Sine, pa nije li ti dojadilo da te mrzi svaki muškarac na svijetu? Ukrao mi je ljubav! Da, a sviđa mi se što me dame vole. Nijedna žena koja se zagleda u prinčeve oči neće moći odoljeti njegovom osmijehu. Na 21. rođendan prokletstvo će se ostvariti i sva ljubav će umrijeti! Umrijeti! To je za 3 dana! Prinče Šarmeru, vrijeme je da izabereš svoju pravu ljubav i skineš kletvu s ostalih. Mači kašalj, poljubi me i spasi sve! Ovo ti inače upali? Sa svakom damom na svijetu. Vidimo se! Opa! To je nešto novo. Dakle, koja od ove 3 princeze moja prava ljubav? O tome ovisi čitavo kraljevstvo. Srećom po kraljevstvo, mogu te odvesti do njih. Krećemo odmah! Oh, hej! Prepun sam života! Za ime svega što ti je sveto! U pomoć! I? Što sad? Da zaslužiš pravu ljubav, moraš riješiti 3 nemoguća zadatka. Prvi, prijeđi gdje ne možeš prijeći. Drž se! Drugi, pobijedi kad ne možeš pobijediti. Gotovi smo. Kako ste, draže, sni moji pupoljci? Wow! Imam te! I treći, savladaj nesavladivu zvijer. Da te vidim. Dobro, to baš i nije bilo dobro.